Evo, naša dimilica perfektno radi, ima odličan miris, dim koji izlazi je potpuno hladan i on toliko osmirujuće djeluje za pčele da je pčelar sve ove poslove obavio bez ikakve zaštite. Ovo je jedan mali pčelinjak koji se nalazi u mjestu zajednici Krijepa u Tuzli. I evo, na jednom malom skučenom prostoru. Međutim, mi imamo u Posavini na nekoliko mjesta pčelinjake, u prilike negdje oko 200 košnica koji nisu još u potpunosti dovedene u ovaj sistem 8.6, ali će u sljedećoj sedmici praktično sve to da bude tako postavljeno.